Znači, mi smo napravili jedan zajednički dogovor da pokušamo nekako zajedničkim snagama prikazati mladencima i da mogu na jednom mjestu stvari napraviti kompletnu organizaciju za svoju svadbu. Znači, nudimo im od dvorane, znači ove prekrasne dvorane koje tu vidite, znači sve one sitnice, odnosno od krupnih stvari kao što su vjenčanice, zatim prstenje, zatim cvijeće, dekoracija, od pozivnica, fotografa, zatim bendova. Ne znam da li sam možda koga ovoga ispustila, ali vjerujem da sve one stvari koje mladenci imaju mogu tu naći na jednom mjestu. Mislim da bi to bilo to, s time da bi još jednom htjela zahvaliti izlagačima i naravno svim onim koji su došli posjetiti ovaj naš sajam i naravno svi koji se odluče ući u Bračnu luku, želim im sve najbolje bez obzira na koje mjesto se oni odlučili. Koliko je možda teško organizirati ovako nešto? Koliko je teško? Pa svaka svadba je jako zahtjevna s obzirom da mladenci stvarno taj dan očekuju koji put i po godinu i dvije godine i stvarno treba pažljivo odabrati svaki detalj i mislim da je upravo zbog toga jako zahtjevno jer mladencima je to ipak poseban dan i treba se maksimalno potruditi kako bi oni na kraju krajeva bili zadovoljni. Evo možda još par riječi, što za njih nudi Hotel Panorama? Pa evo, Hotel Panorama za njih nudi uslugu organizacije vjenčanja u smislu da imamo dvoranu u kojoj možemo smjestiti veći broj gostiju, znači imamo ovu veliku dvoranu, nakon toga imamo mali restoran u koji stane nekakvih 80 ljudi. Znači organiziramo od ručka, večere, smještaj u hotelu, s time da moram reći da mladenci uvijek dobivaju na poklon korištenje apartmana. Znači po posebnim cijenama nudimo za njihove goste smještaj, što se pokazalo kao jako dobrim s obzirom da mnogi ljudi ipak nakon takve, ajde nazovimo burne noći, teško i voze. Tako da mislim da je to upravo prednost objekta koji ima i hotel. Evo, možda još samo za sajam vjenčanja, okupili ste stvarno puno izlagača, kakva je vaša suradnja s njima? Pa ja bih rekla da suradnja postaje sve bolja i bolja s obzirom da mi nismo objekat koji se dugo vremena bavi s tom organizacijom. Znači, to su ljudi koji su pokazali dobru volju da skupa s nama naprave ovakav sajam i shvatili smo u stvari da što nas ima više, da smo u stvari tim jači. Znači, zajednički projekat, zajednički rad, zajedničko ulaganje, svima je puno lakše što se tiče financijskog dijela, a s druge strane dobivamo puno više ljudi zbog toga jer ima, recimo konkretno tu ima oko 40 izlagača. A ja mislim da je to stvarno jedan lijep i veliki broj. Da li će možda iduće godine sajam rasti? Pa evo, prostora ima, ako bude više izlagača, mi ćemo u svakom slučaju za sve one koji budu i druge godine zainteresirani proširiti ovaj prostor, znači može ići i dalje, može rasti. Hvala vam lijepo i puno uspjeha.